Ja sam nedavno objavio i obišao u zadnjih nekoliko mjeseci ogroman broj hrvatskih muzeja. Hrvatski muzeji, opći muzeji, u svojim stalnim postavama nemaju ništa o vremenu nakon 1918. godine. Dakle, ima ih nekoliko. Dakle, ja mogu nabrojiti sada jedno 40 muzeja u Hrvatskoj. Dobro, ali svi, nećemo sad izvlačiti nikoga, će mi biti neugodno, ali znači redom svi. Apsolutno redom svi. Što, znači stalo je sve sa guskama u magli, je? Ne, to bi bilo dobro da je stalo s guskama u magli, jer bismo onda ponegdje imali sliku Stjepana Radića, ali sliku Mačeka, Radića, Tita, Bakarića, Savke, Tripala, Bušića i tako ništa dalje. Ništa toga Nemamo. Nema nigdje. 9. svibnja obilježava se 80. dan pobjede i mira u Europi, a mira u Europi izgleda sve manje će biti kako se stvari razvijaju. I mi razgovaramo o toj proslavi koja se održava u trenutku te velike napetosti i naoružavanja na sve strane. Kako u tom kontekstu staviti dan mira, kako se prema pobjedi nad fašizmom odnose Hrvati, a kako drugi Evropljani, kakav je generalan odnos Hrvata prema povijesti i možemo li s pomoć povijesti lakše donositi zaključke oko toga što nas očekuje u budućnosti. O svemu tome s nama razgovaraju Dario Špelić, hrvatski povjesničar i novinar, urednik kultne emisije Hrvatskog radija Povijest četvrtkom i doktor znanosti Tvrtko Jakovina, profesor na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Dobro mi došli, ne? Hvala na pozivu. Ja moram priznati da sam tražio Dario tebe nakon što sam ostao fasciniran i to je najbolji, zato moraš imati podcast. Najbolja potvrda da je to kvalitetan materijal. Kad sam slušao jednu cijelu epizodu koju si snimio s Bancem, ali to je vjerojatno snimljeno ranije, ja sam slušao ove godine, o hrvatskom jeziku. Odnosno stvaranje Jugoslavije se zvala ta epizoda. Stvaranje Jugoslavije. Ali iako je ona jedan dio, imaš to stvaranje Jugoslavije, ali stvaranje Jugoslavije bitan dio je bio o hrvatskom jeziku, odnosno ilirskom jeziku. I to si ti to tako savršeno složio, opisao, sam rekao, ovo mora svako čut. Ja sam svima slao okolo, jer uvijek se rasprava o tim jezicima i svemu ostalom, tako da ćemo to možda u onom drugom dijelu više, ali drago mi je da ste oba tu, ti si već pričao sa mnom o danu antifašističke borbe, pa ajmo, nastavljamo u tom duhu, a s druge strane, ovi koji nas prate s desnog spektra su rekli, ajde dajte pozovite da malo i ove lijeve i desne pa da se potuku, ali mislim da je povijest jedna, interpretacija će uvijek biti razni, pa ajmo krenuti s početka na taj htio bi od vas čuti taj pogled vaš na sam kraj rata. A inspiracija mi je došla, bio sam u Panteonu u Francuskoj, u Parizu i tamo su svi njihovi velikodostojnici i što se prodaje u suvenirnici? Slikovnica kao francuska između kolaboracije i pokreta otpora. Slikovnica. I onda sam rekao, to ćemo postaviti kao ilustraciju, neka pogledaju, da vidi da nisam izmislio i na toj slikovnici se vidi kao mladež, jedna i druga, znači kao pričaju si, ali onako s nepovjerenjem. I onda mi to toliko asociralo, kad ćemo mi moći tako razgovarati o Hrvatskoj, kad ćemo moći uopće postaviti to pitanje, jer mislim da su jesu li uopće druge zemlje to riješile ili, evo, koji hoće od vas? 80 godina poslije, ne? Sve zemlje to nekako rješavaju i nastoje se s tim nositi, ali kao što je u uvodu rečeno, prošlost je zapravo najviše govori o budućnosti, odnosno o aktualnom trenutku. I zbog toga se može dogoditi da ćemo u ovoj 1100. godini od krunjenja kralja Tomislava ili Poljaci u 1000. godini od krunjenja Boleslava, govoriti možda potpuno drugačije nego prije 100 godina, a sa 0 novih izvora. Dakle, kako je to moguće? Moguće je zbog toga što današnja ideologija i današnji čovjek u onome što se dogodilo ili onome što mislimo da se dogodilo želi pronaći nekakvo tumačenje svoga sadašnjega trenutka. Imaš li epizodu Kralju Tomislavu? Imaš? Naravno da imam. Ukratko, samo kad si već Tvrtko spomenuo, ajde izazovemo kontroverzu. Kako? Mislim, prvo od titule Rex pa nadalje postavlja se problem. Dakle, o njemu se zapravo jako malo zna. Je li postojao? Pa, pretpostavlja se da jest, ali koliko je njegova vojska bila velika, čime je kraljevao, u kakvim su bili odnosima sa susjednim vrlo bitnim državama, o tome se zapravo zna jako malo. Mi samo znamo onog Ivekovića, ali tako? Onu sliku, to je u biti nešto što je krenulo početkom 20. stoljeća, dakle 1925. se smatrala kao neka obljetnica koju ćemo mi obilježavati, onda zato smo trebali imati figuru.
ključna stvar je da postoje kraljevi srednjovjekovni o kojima mi znamo puno više, gdje postoje puno veći, značajniji pisani izvori, materijalni izvori. Tomislav je odabran, teško je reći zašto, možda zato što se nekome činio pogodan, ali budimo realni, znamo o njemu užasno malo da bismo priređivali slavno. Ali onda, ovo što je Tvrtko rekao, neko će radije od njemu pričati, ali neće pričati o 45. Ne samo netko. Većina. Postoje u Hrvatskoj jedne novine koje su tiskale prije nekoliko godina posebnu publikaciju posvećenu kralju Tomislavu, sada, prije nekoliko godina, u kojoj su čak znali da je on govorio i ponešto grčkoga i latinski i nekoliko riječi arapskoga i gdje se kraljica kupala kod Nina na kraljičinoj plaži i tako dalje. Dakle, sve je to izmišljeno, a pojavilo se sada. To je problem sa prošlošću u mnogim zemljama, pa i kod nas. Dobro, ali to je 45. ipak znamo puno više nego kralj Tomislav. Apsolutno, najviše znamo u 20. stoljeću. Dobro, ok. Znači, kakav nam je taj odnos? Da li mi možemo dovesti do jednog normalnog... Evo, ideja je bila da dovedem, ajmo reći, povjesničara s desnog spektra i povjesničara s lijevog. Vi ste svak, kako u vas tumači, kao svak na nekoj svojoj poziciji, pa sam našao neki miks, ali jako je teško dovesti baš skroz suprotstavljene stavove. A mi oko te 45. imamo ogromnu podjelu. Postoje dva drugačija pogleda na taj kraj rata. Pa mislim, suočavanje s prošlošću, ili kako bi Njemci rekli prevladavanje prošlosti, je jedan golemi zadatak i za puno obrazovanija, smirenija društva sa puno većom demokratskom tradicijom. A mi obično kažemo najbolje se ta prošlost prevladala u Saveznoj Republici Njemačkoj i Zapadnoj Republici Njemačkoj. Je li kad vidimo AfD danas, istočna Njemačka? Prema onome što imamo u ostatku Europe, da. Ali nemojte zaboraviti, to je zemlja koja je bila okupirana. Svaki centimetar te zemlje je bio okupiran i 4 savezničke sile u Zapadnoj Njemačkoj, 3 savezničke sile su krenule od toga da su ispitivale što je tko radio u ratu, kakav je bio njegov položaj u nacističkom sustavu. Dio ljudi su isključivali iz obrazovnog sustava. Heidegger, možda je bio sigurno je bio jedan od najvećih filozofa 20. stoljeća, ali nikad nije predavao više na fakultetu u statusu stalnog profesora. Karl Schmitt je bio, dan danas se smatra, briljantan pravnik i jedan od ključnih političkih teoretičara, ali je bio de facto izguran iz javnosti zbog staža u nacističkoj stranci, zbog djelovanja za vrijeme nacističkog režima. Dakle, imate s jedne strane odnos takav prema prošlosti zato što su saveznici doslovce rekli tako ćete se ponašati. Novi početak. Naravno. I takva situacija sa okupacijom je dovela do toga da ste imali nešto što su se zvali Persil certifikati. Dakle, šta je Persil certifikat? Vi odete pred komisiju, nakon nekog vremena, 2-3 godine, više saveznici se nisu time nužno bavila se lokalna zapadno-njemačka komisija, vi ste unutra ušli kao nacisti, izašli ste van kao čisto od nacizma. Zato i naziv Persil certifikati. Opralo vas. Tako je, opralo vas. Koliko god hoćete imate primjera da i u takvoj striktnoj atmosferi, vi imate da je Bundeswehr osnovan od strane časnika Wehrmachta, da je zapadno-njemačka obavještajna služba osnovana od ljudi koji su bili u obavještajnim strukturama zapadne diplomacija, pretrpana, da. Ali ipak ste vi kroz tu Njemačku, kroz godine, dobili jednim stalnim poslom u obrazovanju, u javnosti, pa i zbog studentskih demonstracija 67. 68. gdje su studenti pitali studentice svoje roditelja šta si ti radio u ratu. Gdje si bio 45. Tako je. No? I suđenje Eichmannu je napravilo svoju veliku stvar kada se počela ponovno otkrivati sve ono što se nastojalo zaboraviti. I pored svega toga, ovo što ste spomenuli, imate AfD u kojem neki od vođa doslovce citiraju riječ po riječ ono što je Goebbels govorio. Kakva zato što je jednako efikasno i danas, 80 godina kasnije je jednako efikasno. Ali i oni namjerno guraju granice te slobode, da vide do kuda mogu doći. Ako je tako u Saveznoj Republici Njemačkoj, kako je u Rumunjskoj, kako je u Mađarskoj, kako je u Hrvatskoj. Recimo na Norveška. Znači, Norvešku mi znamo po Quislingu, ali tako, po izrazu Quislinga. Jest, i oni su to riješili ekspresno, ili imaju oni kakvih dilema? Ili? Ali Norvežani za vrijeme Drugog svjetskog rata su bili pomalo... Hladni su možda inače, a bili su dosta hladni prema svom Quislingu. Pa i crkva, recimo u Norveškoj, koja je bila, dakle, paralelne crkve koje su stvorene potpuno prazne, ove koje su trebale podržavati Quislingov režim, i on je imao poteškoća sa opće održanjem, bazičnim održanjem vlasti, unatoč njemačkim oficirima koji su bili tamo. Dakle,
nije potpuno jednako. Ono što se dogodilo, kad smo već kod poznatih ličnosti, Knutu Hamsun koji je bio jedan od najvećih europskih pisaca svoga vremena, koji je doduše napisao nekrolog Hitleru nakon što je Hitler napravio samoubojstvo, kojemu su masovno vraćali knjige poštom, koje su inače bile znak identiteta Norvežana. To je bila drugačija civilizacija. Kod nas se to nije događalo, ali nije bilo niti prave rasprave o nekim drugim književnicima koji su bili unutar ustaškog režima. Sad ste mi spominjali, ajmo prije nego se vratimo na naše, samo da imamo malo te evropske primjere. Spominjali ste nam Italijane, ali ja sam krenuo do ovog francuskog primjera. Ono što sam ja progooglao, ja sam to amater za vas, zato sam vas poznao. Kažu 800 ljudi osuđeno u procesima, ako 10.000 bez procesa smaknuto. Da je to, ali to na njihove brojke je relativno mali postotak u stanovništvu. Ne? U odnosu na kolaboraciju ili što? Kolaboracionisti, da. Nakon 45. Da, ali mislim, stvari su već 44. godine na jedan način drugačije se rasplitali. Unutar Francuske je postojala prenapregnutost između makija i komunističkog pokreta otpora i onog što je de Gaulle predstavljao i što su predstavnici Slobodne Francuske trebali predstavljati. Tako da je zapravo unutar Francuske već trajala borba za vlast i kakva će Francuska izgledati već tijekom rata 44. godine. Tko maršira u Parizu, zbog čega je de Gaulle ljut što je tu i šef ili jedan od glavnih boraca komunističkog makija i tako dalje. Ali jedna stvar koju mi danas, dobro, možda kad se vraćamo se prema našim krajima, dakle mi smo bili namjerno izloženi toj propagandi da smo mi isključivo bili kolaboracionisti, znači kroz NDH, ali Višijevski režim je bio čisti režim u službi Njemačke. Naravno, opet vraćam se na početak. Suočavanje sa prošlošću nije jednostavna stvar. Pogotovo ako ste vi nešto napravili što krši sve civilizacijske norme, a i dobar dio međunarodnih zakona, i sada se trebate suočiti s onim što ste napravili. Petenu se sudilo nakon Drugog svjetskog rata. To je suđenje. Dan danas izvor spora. Dan danas imate ozbiljne političke skupine koje Petena, ako već ne smatraju spasiteljem, onda ga definitivno smatraju osobom koja je nepravedno osuđena. To je ovaj dio vezan uz Le Penovu desnicu i tako dalje. Dakle, do tuda to ide. Iako bi većina Francuza rekla da je potpisao kapitulaciju, izdao zemlju, stavio u službu nacista. I slao židove u logor. Ja sam vidio table ove o progonu židova su sad na školama, sve u ovom dijelu oko Sorbone, ali su stavljene prije godinu dana, dvije. Nije to, nove su table. Ali svejedno imate spor oko toga. Da, evo sad, mislim da je prošle godine Julian Jackson, jedan sjajan povjesničar, napisao knjigu o suđenju. Imate cijeli veliki poglavlje koje govori do čega je ono došlo. Dan danas je to sporna stvar. A rekli bismo da imamo čistu situaciju. Dakle, imamo onog što bismo mi nazvali nacionalnu izdaju. Dakle, prema de Gaullu i prema komunistima, dakle, jednom i drugom polu pokreta otpora, on je izdajnik. Dakle, čudo je da je doživio rat, da su ga možda neki od makija komunistički dohvatili, ko zna kako bi to završilo. Ali svejedno imate spor oko toga. A opet kažem, kad se to prebaci u neke druge zemlje, istok Europe uvijek tu problematično. Da, ali recimo, tu kod Francuza, da li mislite da se na ovoj razini države to uopće problematizira? Jer uvijek oni su domaćini svih onih proslava. Biće opet domaćini sad ove proslave za 80 godina. I tu se oni predstavljaju kao isključivo čisti saveznici bez mrlje. Ne? Tvrtko, ja smo radili treću povijest. Tvrtko je radio treću povijest u tome dok smo mi uređivali tu emisiju. Bila je gošća iz Francuske u kojem je bila priča o tome kako se zapravo dan danas Višijevska povijest gura u stranu najmanje ruku. Mi svi znamo o François Mitterrandu, dvostrukom predsjedniku, zadnjem vjerojatno francuskom predsjedniku koji će 14 godina biti na čelu države. Mi znamo o njemu kao velikom borcu pokreta otpora. Ništa se nije znalo do njegovog predsjedništva da je on bio službenik Višijevskog režima. To se nije spominjalo. Spominjali se samo ovaj dio u kojem je on bio pripadnik. Ali on kao takav je mogao postati predsjednik i postaje u tom sustavu. Ali se nije spominjalo. Isprano, nije taj dio iz biografije NS. A la France. Ne samo tamo, mislim, pa i glavni tajnik Ujedinjenih nacija, Kurt Waldheim je
iako pretpostavljam da su mnoge zemlje, uključujući Jugoslaviju, znale da je njegovu ratnu sudbinu i ratni put za vrijeme Drugog svjetskog rata od Banja Luke do Crne Gore, u trenutku kada je Austrijanac kao netko iz neutralne zemlje biran za glavnog tajnika Ujedinjenih nacija, a jedan jugoslavenski diplomat Štajduhar bio glasnogovornik Ujedinjenih nacija, ja pretpostavljam da smo u Jugoslaviji znali za njegovu sudbinu prije nego je Jugoslavija postala nervozna zbog Waldheimove kandidature za predsjednika države, o tome što je bio, i vjerojatno je na neki način znala iskoristiti to što smo znali više o Waldheimu nego što je Waldheim želio da se pusti van. Inače, ova povjesničarka koja je spomenuta, francuska, se zove Annette Vjevorka i ona je napisala jednu drugu slikovnicu o vremenu Drugog svjetskog rata, kako djeci govoriti u Auschwitzu, i tako da ove slikovnice o Vichyju ili o Auschwitzu nisu tako rijetke u francuskom kontekstu, ali to znači da su već pokrili različite slojeve stanovništva na različite adekvatne načine kako bi se lakše suočili s onim što se dogodilo ili što se dogodilo na europskom tlu. Francuzi su počeli stavljati kao i konačno Balti na mjesta gdje su stradali Židovi, oznake od kud ti Židovi, koji nisu sad samo žrtve fašističkog terora, od kuda dolaze, koji su ti ljudi, iz kojih zemalja dolaze. I to je, što se tiče Francuza i to što se dogodilo za vrijeme Drugog svjetskog rata, jedan od velikih tereta logora u Drancyju i mjesta gdje se i danas u okolice Francuske, u Pariza dolazi, grada iz kojega je zadnji vlak sa Židovima izašao kad su saveznički vojnici ulazili u glavni francuski grad. Tako da sve te bolne stvari su na cijelom kontinentu i one su u neku ruku nakon 90. godine postale još bolnije, jer je običaj koji još uvijek traje u Hrvatskoj primjerice da se sve skriva iza Njemaca i da se kaže da su Njemci bili ti koji su bili najodgovorniji i zbog kojih se onda ubijalo Židove primjerice, kada to se počinje propitivati i kada postajemo svjesni da niti su Njemci svugdje morali nagovarati, a niti su svi zločini došli samo zbog tog što su Njemci nešto htjeli. Važno je napomenuti da u zemljama zapadne Europe, kada je u pitanju politička elita, a to možemo definirati kao oni koji su kroz sva ova razdoblja izabrani na vodeća mjesta, je uvijek imala zapravo tu jasnu razdjelnicu u odnosu i na nacističku i fašističku prošlost i na režime koji su bili kolaboracionistički. Pa čak i Italija, gdje je ta granica bila najmutnija, se nije išlo u rehabilitaciju otvorenu fašizma, niti ga se prepuštalo tako lako MSI, koja je zapravo bila stranka, i dugo vremena nije mogla uopće računati, iako su koalicije u Italiji znali imati 6-7 stranaka. Nikad njih unutra. Nikad unutra. Dakle, uvijek je postala ta razlika. I to je postojala od završetka rata pa i do danas. Samo jedan primjer. Kada je Ernst Nolte, jedan revizionist, dosta značajan njemački povjesničar, s kojim je počelo zapravo takozvano sukob povjesničara oko toga kad se pokušalo 85. 86. u Njemačkoj malo revidirati uloga Njemačke u Drugom svjetskom ratu sa ciljem da se pokaže u malo boljem svjetlu. On kada je dobio 2000. godine nagradu Konrad Adenauer fundacije, na nagradu po prvi puta nije došla predsjednica CDU-a, Angela Merkel, tada premijerka. Jer je rekla, ja tamo ne idem. Vaša je sloboda da mu date to, ali ja tamo biti neću. Dakle, to je ta granica. Koliko god to bilo i skrivalo se, koliko god je Kohl imao svoju ulogu u tom historikerštrajtu, dakle pokrenuo je, ajmo reći, prošlo je 40 godina od rata, pa nećemo stalno se vraćati na njega, pa vrijeme je da nova generacija Njemaca krene dalje, tako dalje, tako dalje. Čak je i on, ako već nije on izravno, njegov predsjednik Weizsäcker održao taj glasoviti govor u koji je rekao biti, to nije naša Njemačka. Dakle, 8.5. je dan oslobođenja. Bez obzira na velike žrtve, bez obzira na borbe, bez obzira na sve ono što se dogodilo, to nacistička Njemačka nije naša. Oslobođenje počinje 8.5. Tako je, i to je konačno razlog zbog čega vidjeli smo to u njemačkom parlamentu, gdje su sačuvani ruski grafiti u Reichstagu, upisani na zidu koji su kod obnove pronađeni zbog toga što je riječ o onima koji su oslobodili Njemačku od nacizma. I to je službeni narativ još koji je prevladavajuć. Rekao bih da je prevladavajuć na zapadu Njemačke još uvijek.
On možda se sada razbija jako sa AfD-om na istoku i generalno na istoku i iz Sjedinjenih država od Elona Muska, kao što smo vidjeli pred njemačke izbore, jer je tražio da se prestane vraćati u prošlost i tražio da mu mahnu rukom svi koji su prisutni, da li ga čuju, s obzirom da je rekao da se nije, da on nema zvuk pa ne može vidjeti da li čuju ono što govori. Dakle, tu su otvorene vraćanja i problemi i nešto što će, pogotovo iz perspektive takvih pojedinaca, možda ne zna na što sve dira, jer jednom kad se to počinje otvarati, onda ta priča neće stati samo na tome da se mlada Njemačka ili nova Njemačka otrese onoga što se bilo. Ta pitanja će otvoriti sve ono zbog čega je Europa 45. odnosno 57. ako hoćete sa ujedinjenjem, Ujedinjena Europa nastala. Jedno od pitanja je pitanje granica. Njemci iz Sudeta nisu istjerani za vrijeme rata, nego su istirani poslije rata, u mirno vrijeme. Svi. Da ne govorimo o Njemcima koji žive u današnjem zapadnom dijelu Poljske, gdje nije bilo Poljaka. Pa jesu Volksdeutscher isto naši tako istjerani iz Vojvodine, ne? 44. godine je već veliki dio otišao. Najveći dio nije dočekao kraj rata ovdje. Oni koji su dočekali, možda bi bolje bilo da su otišli 44. godine. Otišli iz cijele Europe su otišli. Otišli su Italijani, neki prije, kao iz Zadra, neki poslije završetka rata i tako dalje. To je bio kataklizmični događaj koji definira ovakvu Europu. Takva Europa nije nastala 1918. godine. Ona je 1918. godine još jedna složena kozmopolitska Europa, svi ti gradovi istoka koji su postali zapravo tmurni i crno-bijeli, nisu samo u komunizmu crno-bijeli. Oni su nastali crno-bijeli sa završetkom rata. Više ljudi koji su tamo živjeli ili različitih ljudi koji su tamo živjeli nije bilo. Nastao je jedan drugi svijet. Ako ga sada ponovo počnemo otvarati, to može dovesti do onoga što je Europa 2 puta u 20. stoljeću proživjela i sebe upropastila u tom procesu. Ili to nam priča da teška vremena stvaraju jake ljude, a dobra vremena slabe ljude? Sad ovisi. U ovom slučaju stvorio bi se kaos, jer što kaže Tvrtko, samo je pitanje vremena kada će netko postaviti pitanje kako se Vroclav zvao prije nego što se zvao Vroclav. Ja će reći di je Breslau. Poznan, a nekad je bio Pozan. Dakle, to je to. 45. godina, koliko god da bila traumatična, ipak postavila kontinent kakav manje više sada imamo, koji nije idealan od rata u području bivše Jugoslavije, pa ovoga što se događa sa ruskom agresijom na Ukrajinu. Ali je još uvijek puno bolje mjesto nego da se cijela ta nego prije 80 rašije godina. I onda zapravo, da citiramo gospodina Vlatka Mačeka, onda je Lajbek uistinu raskopčan. Dakle, onda više kraja nema. Ovo je sve, koliko god bilo to patnja za nas 90. 91. 92. ili koliko je sad patnja za Ukrajince, ali još uvijek je bolje nego situacija kakva je se dogodila krajem 30. godina. Ajmo sad nazad kod naših. Znači, ja imam dojam ovako, opet kažem, ispravite me, slušam ljude, slušam desničare, radim po Srbiji, imam dojam da su oni, Srbija recimo, totalno krenula neku rehabilitaciju. Znači, snima se film financiran državnim novcima kako je Draža spašavao američke padobrance, što je istina kao činjenica, ali ga se prikazuje u jednoj posve drugoj ulozi. Nikad tamo se ne spominje da su imali kolaboracionistički režim, isto tako Nedićev, ili tako. Imali smo u Sloveniji Bilogardejce, ili tako. Ovdje je bio NDH, ali ispada na kraju samo NDH, problematično, o kojoj se priča u Drugom svjetskom ratu. Pa NDH je bio možda malo i drugačije organiziran. Bio je samostalna država ili je pretendirao biti samostalna država, tako da je njegov položaj drugačiji i imao je ljude koji su pokazali neobičan entuzijazam da se angažiraju u politikama koje, kako su tumačili, ili oni koji su analizirali ustašku periodiku iz 30. godina, onda imate vrlo malo spomena Roma i Židova, ali u jednom trenutku se počinje jako puno pisati o Romima i Židovima. Dakle, to je priča koju smo mi rekli, ustaški pokret je prije svega bio antisrpski, što je istina. Međutim, holokaust koji se dogodio na teritoriju Hrvatske su izvršili isti ti koji su imali možda Srbe više na piku nego što su imali isprva Židove. Naši postoci su jednaki postocima
Poljske ili drugih istočnoevropskih zemalja. Srbije? Srpska... U tom smislu. Srbija je imala manju zajednicu i riješila je kompletnu Ali tu kompletno, zajednicu. oni su kompletno eliminirali zajednicu. Oni su Judenfrei, prvi Judenfrei... I tiskali su marke i taj plakati postoje, su otkupljeni na međunarodnom tržištu i nalaze se u Hrvatskoj danas i tako dalje, ali... Ko? Marke? Plakate koje je Nedićeva vlast tiskala. I oni su raportirali Hitleru, znači do istina su raportirali Hitleru da je to prvi jude, Pa su grad bez Židova u Europi. markama, da, to je sve skupa Mislim, u redu, njemački ali- zapovjednik je u biti u Beogradu okupacijski isto to rekao. Da. Međutim, mislim da je puno veći i politički je puno veći problem sa onim što se događalo sa četnicima. Nedić je bio netko tko u okupiranoj zemlji uspostavlja vlast i drži caretaker je na jedan način kao što se događalo u drugim situacijama. Četnici su puno veći problem jer je njihova kolaboracija bila svugdje ili posve ili na puno mjesta, a oni su imali šansu još u vrijeme da ih Tito nije razbio, oni bi mogli postati konkurentski pokret za preuzimanje vlasti. Slično kao u Francuskoj. Tako je. Ili kao što je to bilo u Grčkoj ili kao što je to bilo u drugim nekim zemljama gdje su takva dva pokreta balistički ili ne znam postojali. To jest bio problem s četnicima i tu se pojavio za nas problem, samo što je Srbija sebe bolje izbrendirala. Oni danas neće puno govoriti o partizanima, ali će govoriti o dva oslobodilačka pokreta. Dok je Hrvatska o svojoj prošlosti uglavnom tiha, ili ju je svela na priznanje holokausta i nikakvog razgovora ni o čemu drugome. Dakle, mi smo obilježili mjesta stradanja, ako se ne varam sad, kako smo bili predsjedavajući, stavili smo one oznake Messinga, tako na ulicama gdje su živjeli pojedinci. Mi smo stavili tako na jedan eon mjesta koja bismo na taj način mogli obilježiti, međutim ne radi se o tome. To je samo jedan dobrodošao zapadni običaj, gesta koju smo mi počeli primijenili ovdje, ali kada bi se to doista na taj način obilježilo, centar Zagreba bi izgledao bitno drugačije od takvih ploča. Bi se jako o tome. Bilo bi previše spoticanja. Previše stanova otišlo. Tako je poglavnik sam rekao kad je došao u Zagreb, prebrojite hrvatske kuće od trga do kazališta. Prema tome toga bi bilo više nego i ta gesta sama po sebi i naša vrlo nespretno predsjedavanje tiho ispod radara je završeno tako da se ništa bitno ne dogodi i nije se dogodilo. Reci samo čime smo predsjedavali jer ljudi ne znaju. Predsjedavali smo IHROM. To je međunarodna federacija zemalja koje drže ili sjećanje na žrtve holokausta. I onda se to periodično mijenja, predsjedavanje, to smo imali mi. Možda bi bilo dobro da ljudi znaju, cilj je bio da ljudi znaju jer smo mi bili tako istaknuti ovdje, ali to se nije nažalost dogodilo. Mada smo i mi tiskali jedan strip o Lei Deutsch. Dobro, ali zašto ne ističemo jednu i drugu? Mislim, zašto ne razgovaramo o jednoj i drugoj strani? Znači, Srbi su jedne i druge stavili kao osloboditelja. Vi znamo da nije istina i to uvjetno prolazi. Pa umjetna inteligencija čita samo što se piše. Za umjetnu inteligenciju ispada da su oni veliki osloboditelji uvijek, a mi ispadamo veliki ratni zločinci. Pa sad to ne znam, ja nemam partizanski background familijarni i nemam dojam da sam zbog toga obilježen i nemam dojam da je takva reputacija bila zemlje. Mi to imamo zbog toga što mi o našem pokretu otpora i o mjestima stradanja, kao što je recimo Dotrščina blizu Zagreba, ne govorimo. Dakle, mi tamo ne odlazimo ili je to prepušteno privatnoj inicijativi. Od svih logora koji su postojali u Hrvatskoj mi imamo zapravo podsjećanje samo na jedno, Jasenovac. A kad o tome govorimo, onda smo to uglavnom sveli uz asistenciju drugih naroda stradalnika, kao recimo Srba, sveli smo to uglavnom na stradanje Židova. To je samo jedan dio priče, a i puno drugi veći dio priče je ostao od onih Hrvata koji su sudjelovali u narodno-oslobodilačkoj borbi i koji su poginuli u narodno-oslobodilačkoj borbi i to je ono što je Hrvatsku stavilo na stranu pobjednika, kao što će se vidjeti i 8. svibnja 2025. godine od naših saveznika
i stavilo nas je u poziciju da smo vratili dijelove teritorija ili osvojili dijelove teritorije koje nikada nisu bili hrvatski i to naše najbogatije regije, naš 2. i 5. grad po veličini i niz otoka koji nisu bili hrvatski i ne bi u drugim situacijama bili hrvatski da nije bilo pobjede. Mi naravno imamo nacionalizam koji je vrlo uzak, koji bi u glavama mnogih desničara bio sretniji da nemamo to, pa da nemamo opterećenje sa tim stvarima, nego da gledamo negdje drugačije ili manje. Ali situacija je takva kakva je zbog granica 1945. godine. To je osnovni nedostatak i nemogućnost hrvatskog suočavanja s prošlošću. Reći samo još jednu stvar. Ja sam nedavno objavio i obišao u zadnjih nekoliko mjeseci ogroman broj hrvatskih muzeja. Hrvatski muzeji, opći muzeji, u svojim stalnim postavama nemaju ništa o vremenu nakon 1918. godine. Dakle, ima ih nekoliko. Dakle, ja mogu nabrojiti sada jedno 40 muzeja u Hrvatskoj. Dobro, ali svi, nećemo se izvlačiti nikoga, će mi biti neugodno. Znači, redom svi. Apsolutno redom svi. Što, znači, stalo je sve sa guskama u magli, ja? Ne, to bi bilo dobro da je stalo s guskama u magli, jer bismo onda ponegdje imali sliku Stjepana Radića, ali sliku Mačeka, Radića, Tita, Bakarića, Savke, Tripala, Bušića i tako ništa dalje. Toga nemamo. Nema nigdje. Ne mogu se dogovoriti koja je verzija. Ne? Nije, nego bježi se od kontroverze ili proturječja ili rasprave. Ali rasprave koja bi trebala biti suvisla, a ne divlja. Ostrašćena, ne ostrašćena. Zapravo ne toliko, strasti nisu loše. Problem je sa ovim političkim paketom koji uvijek kad je u pitanju prošlost dolazi i on zapravo stvara tu raspravu žučljivom i potencijalno opasnom. Dakle, opet da se vratimo na uzor. Ovaj historiker Štrajt je počeo sa namjerom CDU-CSU Helmuta Kohla da konačno se prestane govoriti o nacističkoj Njemačkoj. I pozvao je predsjednika Ronalda Reagana da obilježe 40 godina od rata. Problem bio u tome što je Reagan došao na groblje na kojem su bili zakopani pripadnici SS. Njegova prethodnica je rekla, kad smo mi bili, padao je snijeg, nismo vidjeli nadgrobne spomenike, pa se dogodilo. Dakle, tu počinje sukob povjesničara. Nisu se oni počeli sukobljavati sami od sebe. Nolte je napisao svoju knjigu 63. godine. Dakle, to je ostalo unutar povjesničarskog nekakvog kruga. Problem je bio kada vi dobijete ovaj politički paket. Tako i u Hrvatskoj. Dakle, problem sa odnosom prema našoj prošlosti, pogotovo NDH, počinje objektivno početkom 1990. i sa govorom doktora Franje Tuđmana na saboru HDZ-a. Lisinski, mislim. Tako je. Ja? Kada je rečeno da je nezavisna država Hrvatska između ostalog i rezultat legitimne povijesne težnje Hrvata za svoju državu. Sad, naravno, mi sad možemo razmišljati što je dr. Franjo Tuđman mislio, ali ono što je unutra ucrtano je ovo što mi danas imamo. Da imamo zapravo problema se suočiti sa jednom kvislinškom tvorevinom nastalom nakon što su zemlju okupirale strane sile, koja je nakon toga, pored toga što je kvislinška, zavela užasno, može se reći, koljačku politiku prema dobrom dijelu stanovništva koje je živio na teritoriju koju je ona proglasila. S tim se teško suočiti. Ali gledaj, idemo sad, ovaj nam je dio, imat ćemo vremena ako hoće, s vama se može pričati satima, pa idemo ovaj dio koji ide na televizije, pa da tu, jer vidim da smo dotakli temu, pa samo reći, ali onda ćemo odmah s druge strane reći, da, ali onda se dogodio Bleiburg u kojem se nije smjelo pričati. Ali to je dio u mom gledanju stvari, to je sastavni dio suvisle rasprave. Jedno ne ide s drugim. Dakle, ne ide bez drugoga, misliš? Dakle, dogodio se na Bleiburgu obračun sa osveta prije svega i dogodio se obračun sa mogućim političkim protivnicima. Dakle, posve je jasno da se to nije moglo dogoditi spontano. Ubijene su na desetke tisuća ljudi, objektivno brojka koja je prihvaćena 80-ak tisuća. Ali to je negdje otprilike brojka iz Jasenovac, je li tako? To ni na koji način ne dovodi u pitanje. Koliko je Jasenovac? 89 sada. Dobro, okay. Ali im to ne dovodi u pitanje činjenicu da su oni koji su ubijeni na Bleiburgu činili vjerojatno najstrašnije zločine koji su učinjeni na ovom području. Ali nisu svi, to je ona cijela dilema. Naravno, ali zato je potrebna suvisla rasprava. To što se dogodio u Bleiburgu ne znači da se nije dogodila nezavisna država Hrvatska sa kompletnim paketom genocida, holokausta i tako dalje. To što su partizanske snage uistinu slobodile zemlju,
To ne znači da se ne treba razgovarati o Blajburgu, koji je uistinu bio čin masovnog ratnog zločina. I možda je to taj problem, znači da se 45 godina isključivo pričalo o jednoj strani, a onda nakon toga nije Zapravo dovoljno o Blajburgu. Suvislo razgovarati sa argumentima i ne koristiti argumente koji to nisu, a još gore trovat zapravo cjelokupnu vodu žuči koja dolazi iz, recimo to tako, političkih voda koji nije im stalo do onoga što se u povijesti događalo, nego im je stalo do postizanja određenih političkih poena. I to je najveći problem sa suočavanjem s prošlošću. Pa nije problem kad razgovaraju povjesničari, sociolozi ili bilo ko drugi ili ljudi na cesti. Problem je kad to dođe na razinu politike. Kad to postane politička platforma s kojom se vi natječete na izborima. Onda je žuč veća, a zajedno sa povećanjem žuči smanjuje se mogućnost da razgovarate racionalno. I tu sve stvari su crno-bijele. Povijest, citiram Geta, mislim, teorije su bijele i crne, život je zelen. Tako i ovdje. Mislim, ne možete imati crno-bijelu situaciju. Ali... Možda bih ja samo rekao ova teza, da se 45 godina samo govorilo o jednoj strani. Vrlo često je tu tezu govorio sin od Andrije Hebranga, Andrija Hebrang, doslovno tako. Je li moguće Drugi svjetski rat i partizansku borbu svesti na nekoliko tjedana svibnja 45. godine? Se nešto drugo događalo možda od 39. godine u Europi. Od 30. Hitlerovog dolaska na vlast, 41. 42. Je li možda potrebno spomenuti nekoliko tisuća ubijenih tu na rubu Zagreba? Činjenica da je Zagrebačka klasična gimnazija bila mjesto gdje su skupljali Židove prije nego su ih transportirali u logor. Nemamo ništa označeno mi u ovoj zemlji. Mi smo to sveli sve samo na jedan koncentracijski logor oko kojega je isto tako bilo rasprave je li takav, nije takav. Je li radni, da li imamo. Tako je, pa onda u našim udžbenicima smo označavali to da su to bili radni logori, a ne logori smrti kao što su bili Auschwitz i samo njemački logori ili njemački logori za razliku od ustaških stratišta. Što se događalo u malim gradovima? Ja sam pisao jedan članak o Požegi, ali u Požegi već nekoliko tjedana po uspostavi ustaške vlasti se spaljuju knjige na glavnom gradskom trgu. Dolazi Ašner koji je bio šef policije, koji je potpuno do 1942. godine u siječnju likvidirao kompletnu židovsku zajednicu, gdje su Židovi iz toga maloga grada bili zabranjeno im da stanuju u luksuznim kućama, trebali su nalaziti u sjevernom dijelu siromašnom, u tom slučaju grada, mjesto za stanovanje. To se događalo u malim gradovima koji su imali ispod 10.000 stanovnika. Mi o tome nikada nismo govorili. Toga nema u našim muzejima, kao što sam rekao, tih priča nema ispriča. Ali nema ni Blajburga. Upravo zbog te kontroverze. Znači, to uvijek će ti se ovi protivnici reći na kraju, ali ne priča se kasnije. Jer, što si ali rekao... ja mislim da o Blajburgu imamo u zadnjih 30 godina prilično toga. Jer imamo demonstracije i dolaske predsjednika Sabora, najviših političara cijelo vrijeme. Jer imamo dobro financirano društvo koje o tome govori. Jer imamo neku literaturu koja je nastala. Problem je što Blajburg nije postao povijest. Blajburg je trebao ostati živ kao politički događaj. I zbog toga mi imamo ovu situaciju. Mi smo jedno trebali potpuno potisnuti, sa holokaustom mahati da smo isti kao ostali Evropljani jer smo se na taj način legitimirali. To je postala jedna od legitimacija u Europskoj uniji, a Blajburg je bio za našu unutarnju upotrebu. I kroz Blajburg mi imamo vodeći pokret na vlasti koji zapravo to neprestano vrti, neprestano se vraća na to. To je svake godine napetost koja u svibnju dolazi zbog toga što to nije postala prošlost. Tuđmanov govor je trebalo da je HDZ imao snage i da je mislio ono što je Tuđman rekao. Tuđman rekao je rečenicu koja je postala vrlo problematična. Trebalo je samo pročitati iduće 2 rečenice iz toga govora gdje govori afirmativno o partizanskom pokretu. Ali ta partija nije htjela to pročitati. Toj partiji je to smetalo i ta partija vlada i ona je postavila ovu atmosferu da nema muzeja i da nema rasprave i da mi živimo zapravo iste teme kao iz 1991. godine. I ništa se ne mijenja i vjerojatno će se opet snimiti neka emisija za 10 godina i opet ćemo imati slične teme. Mi smo pred kraj ovog prvog dijela, bila je ona rasprava, imamo samo tih par minuta, ali pa ćemo nastaviti u ovom drugom dijelu. Samo za televizije,
Za dom spremni je sasvim jasno da ne bi trebao biti u javnom prostoru. Mislim da je bila inicijativa, ali tu recimo opozicija, kad je bilo ono rješenje one komisije Plenkovića, opozicija je rekla ne može se napraviti iznimka za HOS u trenutku pogreba. To je faktor što je bilo traženo. Pa smo onda ostali s time da je za dom spremni onako živi u prostoru i ne sankcioniramo. Dakle, legalizirano je ono što je zapravo postojalo. Od rukom izabrane komisije ad hoc snađenih stručnjaka koji su trebali izglasati onako kako je odgovaralo vlasti. Gdje su ti stručnjaci? Danas su oni napisali... Dobro, bilo jasno da treba staviti da je za dom zabranjen u Pa jel su napravili to? Ili su otvorili vrata? Ja mislim da su otvorili vrata. A to kako gledaš? Ja recimo gledam da je opozicija recimo mogla biti u tom trenutku, oni su napali to rješenje, da su ga podržali, moglo je biti stavljeno crno-bijelo, onda nema sudac niti jedan što tumači zakon, ne? Jer je po ustavnoj praksi jasno da je za dom spremni neprihvatljiv pozdrav. Kako je ustavno? Što je kod nas po ustavnoj i zakonskoj praksi jasno? Da je to jasno, bila bi drugčija zemlja. Imamo preambulu ustava do duše, ali preambula... Ima ustavna praksa. Samo niko ne želi dogurati do ustavnog suda, jer bi ustavni sud ponovo presudio da nije dozvoljeno. Opet, vraćam se opet na tu... Ako se ne zna što će, onda bi trebalo se pogledati na zemlje koje su prošle kroz sve to. Opet ponavljam, Savezna Republika Njemačka možda nije tako nama blizak u uzor, ali vraćam se opet na 1985. Na raspravu oko toga kud mi idemo. Je li nacizam reakcija na boljševizam? Su li sustavi logora reakcija na Staljinov sustav logora? To je zapravo sad taj paket revizionizma Hill, Gruber, Nolte i ostali. Protiv toga su istupili veliki intelektualci njemački. Jürgen Habermas, najveći danas živući još uvijek filozof, i o tome je napisao sjajan tekst. Ali, pored svega toga, pored te rasprave u javnosti, njemački predsjednik von Weizsäcker je održao govor i rekao to nije naša Njemačka. Dakle, to nije značilo da A sam sa pedigreom. Tako je. Sa osobe sa stažem u Wehrmachtu. Tako je. To ne znači da ljudi u Dresdenu koji su poubijani u naletu britanskih bombardera se ne treba spomenuti tako. To ne znači da sve ono što se događalo u naletima savezničkih vojski i na istoku i na zapadu, gdje su se ubijali ratni zarobljenici, radilo nasilja. Tako je. To ne znači da se nije dogodilo, ali sve to ne može opravdati temeljnu činjenicu, a to je nacističkog zla zbog kojeg je sve to krenulo. Taj bi savjet možda trebalo poslušati u Europi, vratiti se na 85. na Weizsäckerov govor koji postoji, čak može ga se pročitati u nizu prijevoda, upravo da se vidi kako se pokušava riješiti jedno složeno i teško pitanje. Ali se može sa jasnim stavom koji ne relativizira žrtve, ne relativizira ono sve što se dogodilo, nego kaže ipak mora postojati nekakav odnos prema onome što smo imali u prošlosti, a što nikako nije dobro. Znači kritički odnose. Naravno. Ovdje ćemo zašto ovaj dio koji ide na televizije. Špicu s Macanom, kao što znate, radimo u suradnji s novim informativnim portalom Pogled HR, dijelom grupacije Media Solution, u okviru kojeg djeluju najvažniji hrvatski regionalni mediji, Novi list, Glas Istre, Glas Slavonije i Zadarski list, tako da podcast možete i čitati svaku subotu na tim portalima i novinama. Radi se o portalu koji donosi opširne analize najvažnijih tema, dakle ono što subotom i nedjeljom na široko se piše, pa često puno ljudi ne pročita, pa onda jednostavno portal se nametno kao dobro mjesto da se komentiraju i raspravljaju detaljnije ovakve teme poput ove naše. Imaju dosta britke komentare te drugačiji oštri pogled na hrvatsku stvarnost. Što vjerujemo da i mi pokušamo raditi u špici, ali nam nije uvijek lako sklopiti lijeve i desne da u istoj emisiji budu, ali sklopit ćemo kroz par emisija pa neka gledaju jednu i drugu. Ne? Na kraju ove emisije pozivam vas da nam se pridružite na YouTube kanalu Špice s Macanom. Tamo možete pogledati nastavak razgovora s mojim gostima koji je uvijek nešto opušteniji. Uvijek bude jednako zanimljiv, ali nekako nisu se izgasile kamere, ali svi krenemo, odradili smo ovo što smo trebali kao domaći zadatak, pa onda lakše krenemo pričati. Stalno mi govore kad kažem pretplatite se na kanal, ne trebate ništa platiti, to se samo tako kaže da se kliknete na ono pretplati se i da vam onda YouTube sam šalje neke nove oznake, obavijesti da ide nova epizoda, šalje vam inserte, na jedan drugi način vas informira o podcastima i ono što me naročito veseli, puno vas to i radi, mi ćemo vam staviti ove QR kodove iz kojih možete se samo skenirati i onda možete gledati to i preko QR koda za Pogled HR da čitate, a i QR kod za pretplatu. Danas svaki pametni telefon to već ima, tako da samo usmjerite ga na fotoaparat na ekran i otvorit će vam se od neke od ovih stranica koje izaberete, ili pretplatu ili
ili pogled. Ono što me veseli, kažem, da gledamo stare epizode. Vidimo da raste gledanost starih epizoda, komentirate stare epizode, tako da nastavite nas pratiti, a mi ćemo nastaviti birati dobre teme. Gledamo se za 7 dana. Sad ćemo po običaju malo pričati o tome tko su naši gosti. Imate QR kod, znači usmjerite fotoaparat i dobit ćete više informacija o njima na našem blogu, ali evo, predstavite se, Tvrtko. Ja se zovem Tvrtko Jakovina, profesor sam svjetske povijesti 20. stoljeća i 21. na Filozofskom fakultetu u Zagrebu i povijesti Balkana na sveučilištu u Bolonji, već dugi niz godina, nažalost. Bavim se... Zašto nažalost? Ja živim od vremena i bavim se vremenom, ali to ne znači da prolazak vremena mi je nešto drago, posebno, tako, ili starenje nešto posebno. A ne mislim da te muči ta udalj, putovanje između Zagreba i Bolonje? Ne, to bi me mučilo da možda ne idem na atraktivne destinacije, ali inače me ne muči. Predajem svjetsku povijest 20. stoljeća, bavim se uglavnom hladnoratovskom poviješću, i naredni projekti su vezani uz raspad Jugoslavije iz jedne perspektive koja možda neće biti strogo hrvatska, i bavim se poviješću nesvrstanih, pa evo idem uskoro u Pakistan na jedan veliki skup. To je ono dobro što su Srbi isto prisvojili te nesvrstane. Vidimo se sad na glasanju u UN-u. Tako je, zahvaljujući između ostalog Hrvatskoj neaktivnosti i njihovoj izuzetnoj aktivnosti da to pretvore gotovo isključivo u srpsku priču, tako da na okruglu obljetnicu pokreta u Beograd nisu zvali nikoga tko nije bio iz Srbije. Dario Špelić, novinar i urednik na Hrvatskom radiju televiziji, u Hrvatskom radiju, urednik emisija Povijest četvrtkom i dogodilo se na današnji dan. A ti to sve kao ništa se ne dogodilo. Koliko ide ta Povijest četvrtkom i koliko si epizoda napravio? Ja sam veliki ljubitelj jedne kratke anegdote vezane uz Martina Heideggera. Kad je imao seminar o Aristotelu, onda je rekao, sad ćemo prvo nešto o njegovom životu. Živio je, radio i umro. Gotovo. A sad idemo, tako ja, ide 4. stoljeća, već ovo što je Tvrtko rekao protoku vremena i mene isto muči. Vjerovali ili ne, 4. stoljeća. To zvuči zapravo zastrašujuće. 25 puta, 2000 epizoda. Da, i ti nemaš podcast za 2000 epizoda. Gdje si imao najbolje sugovornike, aktualne, živuće, mnogo njih, oni svjedoci vremena, gdje radiš, evo, pa možemo ukratko, s obzirom da će gledati, ova ekipa će se zapaliti, pa da im objasnim ta priča o stvari, jesu li Srbi u stvari od početka te svoje državnosti imali tu ambiciju sa jezikom i da Ilirski pokret bio odgovor da sa sve što je štokavsko bude, da ide nekako prema srpskim zemljama, a sve drugo da bude Hrvatska, pa bi Hrvatska što bila, rekao si, oko Zagreba i... Da, a mislim, to je zapravo stara priča kako vi stvarate naciju. Dakle, mi volimo reći da postoji od stoljeća 7. nacija se stvara. Jednostavno onaj proizvod određenih ljudi. Koliko su ti ljudi brojni, imate jedan sjajan redak kod A.J.P. Taylora u knjizi Povijest Habsburške monarhije u kojoj on navodi kako izgledala zasjedanje vodećih ljudi Češkog narodnog preporoda. I onda navodi jednog od tih preporoditelja koja kaže da sad ovaj strop padne na nas, nestalo bi češke nacije. Dakle, što je temelj nacije? Jezik. Samo da se vratim kratko, Giuseppe Mazzini, jedan od ključnih ljudi koji su stvorili Italiju, je nakon što je stvorena Italija rekao, sad smo stvorili Italiju, a sada idemo stvarati Talijane. Zato što postali su Sicilijanci, Kalabrezi, Piemontezi. I nisu se međusobno razumjeli skoro. Tako je. Ovdje je isti problem. Dakle, kako se razumiju ljudi u Zagorju, u Lici, u Dalmaciji, u Istri ili u Slavoniji. Dakle, ideja je stvoriti nešto što nas veže. Povijest je tu bitna, jer povijest je uvijek dobar vezivni element, ali je i jezik sjajan vezivni element, pogotovo jezik kojeg svi mi možemo razumjeti. Ali on određuje i teritorij. To je posljedično. Naravno. A to je zapravo taj paket ilirizma koji je u tom jednom specifičnom situaciji Habsburške carevine i svog tog dosta složenog, ostali bi ovdje bogme satima da ga predstavimo što se u carevini događalo, u želji da se ne bude, sve pojednostavljujem, Njemac, da se ne bude Mađar,
da se dobije neko izbori, neko mjesto, južnoslavenska ideja, ilirska ideja. I od tada ona Jugoslavenska akademija. Tako je. Hrvati su svašta izmislili, između ostalog izmislili su Jugoslaviju. To treba isto tako reći. I to je zapravo bila ta ideja. Dakle, da vi stvorite jedan jezik. Naravno da je tu postojao problem što je barem drugi dio te priče, taj, recimo to tako, srpski, jedan dio, ne svi, su zapravo smatrali ako je u temelj štokavski, ako je sve to, onda manje više mi možemo govoriti o srpskom stanovništvu koje se proteže od Jadranskog mora do, ne znam, tamo, Đerdapa. To je naravno nešto što se protezalo kroz povijest. Hrvatska priča je zapravo strašno jasna. Preporoditelji su trebali stvoriti naciju. Dakle, jezik je ključan, kulturne institucije su ključne, političke institucije su ključne, dakle nacija je... I to sve kontra Mađara, mi cijelo ne pričamo Austrija, ali Mađari su imali uvijek te pretenzije, tako je, sve do Rijeke. To igra je bila sljedeća. Imate blizu mađarsko plemstvo koje je vrlo ljubomorno čuvalo ono što će kasnije Austro-Ugarskom nagodbom postati Ugarska. Imali ste i njemački dio carevine koji je isto tako imao svoje želje kako urediti carevinu. Da se pitalo neke od njemačkih upravitelja, svi bi govorili njemački. I bilo bi sve super. I granica ne bi bilo i u Agramu bi bilo kao što je u Beču i u Pragu. Svi bi bili isti. Naravno, kad je u pitanju ljudi koji nisu Njemci, njima to nije baš bilo najbolje. Slična stvar je bila sa Mađarima. Da, ikako moguće bilo, govorilo bi se od Rijeke do Bratislave mađarskim jezikom. Pa tako je bilo neko vrijeme, tako? Naravno, ali... Osim što mi nismo naučili mađarski. Tako. Mi smo to shvatili da je to rekli srećom, ili to rekli srećom? Ne. Bio je težak jezik, a mi smo bili nepismeni uglavnom, ali 918. smo shvatili da ta mađarizacija je dosta bila loša i slaba. Jeli? Nitko nije znao mađarski. Mislim, ali kažem, jezik je bitan, ali ne samo jezik, nego institucije. Preporoditelji počinju od dnevnih novina, počinju od temeljnih političkih traktata koji pišu. Vi trebate stvoriti nešto. Mi kad kažemo danas šta je nacija, šta je država, mislim, to je prije svega jedan, da kažem, kolokvijalno pogon, kojeg tad nije bilo. To je bila jedna pokrajina unutar Habsburške carevine sa jakim pravima povijesnim, sa plemićima, ali baš da mi govorimo o naciji, ne baš. Uostalom, ti plemići su se zalagali za latinski jezik, zato što je latinski jezik bio jezik koji je njima jamčio prava. Čekaj, mi smo rekao da su Zrinski Frankopani u stvari bili mađarski plemići koji su... A tako možemo otići daleko dok... Da, ali imali su imanja s jedne i s druge strane. Ima tu kontroverzije određenih, ali sad baš da ih možemo potpuno prebaciti u Mađare, bilo bi možda malo previše. Međutim, baš reći da su bili isključivo Hrvati, bilo bi isto tako možda preuveličavanje. Dobro. Hrvat tad i Hrvat danas nisu iste stvari. Nisu isti pojmovi, dobro. I onda pomalo, znači, ilirski jezik dolazi kao nekakav katalizator. Pa u biti on je pokušaj zapravo da se stvori ta nacija. Štokavizacija, ovo što mi danas govorimo jest posljedica preporoditeljske želje da se stvori književni standard koji će se učiti u svim školama i tako ćemo mi razumjeti. I danas ga nemamo. Mislim, imamo ga, ali ga ne govorimo. Naravno, ali kako bi bilo da toga nije bilo? To bi bilo, jel kažem, uvijek kad mi možda ne vidimo kako je kod nas, treba pogledati kako su izgledalo ujedinjenja. Dovoljno je pogledati kako je izgledalo njemačko ujedinjenje. A mislim, to je svakakvih cirkusa bilo. I sad ih ima. Naravno, dvije njemačke su i dalje, koliko 89. Znači, godinama poslije smo naravno, dvije njemačke sa AfD-om se vidi. Znači sad. Vidi se po tome, da. Vidi se možda malo i po politikama koje će vjerojatno u svjetlu toga doći ili se detaljnije ispitivati. Kako je teklo ujedinjenje Njemačke i jesu li možda sve politike Savezne Republike prema DDR-u bile dobro odmjerene. Kod ujedinjenja. I godinama nakon ujedinjenja. Dakle, novac je bio vjerojatno važan faktor koji je umekšao to ujedinjenje. Ali je li bilo baš potrebno otpustiti sve sveučilišne nastavnike, sve diplomate, dovesti zapadnjake na sva sveučilišta i u diplomaciju i njih pretvoriti u neke koji se sad moraju proći kroz purgatorij da bi naučili se ponašati, to je stvorilo možda... Ali ima jedan detalj, ako vam mogu ja nešto reći, niste gledali dokumentarac, kaže do communists have better sex. I radili da se dokumentarac o tome, jesu li, kako su oni imali na turiste, bila je kultura ljubavi i sve, i Merkelica je bila tako neće među tim nudistima,
a onda se istraživanja pokazala da su istočni Njemci bili slobodniji u svim pitanjima, pa u seksualnim. Tako da se vidi jasna promjena nakon ujedinjenja gdje pada ta sloboda, gdje ih poklopi za Europa, kao modernizam i poklopi, ali ljudi su živjeli sretno i veselo, bar s tog aspekta, ne kažem, u tom aspektu su bili totalno Tvrtko slobodni. je spomenuo diplomate, sveučilišne profesore. Ja ću se vratiti na vojsku. Bundeswehr je stvoren od strane časnika Wehrmachta. Kada je došlo do ujedinjenja, niti jedan general istočno-njemačke vojske nije ušao u Bundeswehr. A o pripadnicima obaveštene službe da se ne govori. A Arnold Gehlen je bio tvorac njemačke obaveštene službe, bio je zapravo ključni obavešteni časnik njemačke vojske za istočni front. Dakle, ne za zapad, gdje su stvari bile puno blaže. Dakle, tu je ovo što je Tvrtko rekao. Čak, recimo, meni je to jako zanimljivo. Ja sam davno već intervjuirao pokojnog Krstu Cvijića, jednog sjajnog hrvatskog novinara. I to imaš sve u toj arhivi. Tako je. I zašto to mi ne možemo slušati sad ovako na zahtjev? KRT se tektonski kreće kao ploče. Ali je li sačuvano, je li digitalizirano i spremljeno? To je najbitnije. Je. I on je bio urednik, ekonomista za istočnu i srednju Europu, čovjek koji je znao sve što se događa. I on je meni jedanput iskreno rekao u intervju, tretiralo se taj dio Europe osvetnički, gotovo kao okupirani teritorij. I to je zapravo taj dio privatizacije. Recimo, mi smatramo da su naše privatizacijske priče gadne. Pogledajte privatizaciju u istočnoj Njemačkoj. To je bio jednaki Teksas, da tako kažem. Dakle, doslovce se tretiralo kao da ste ušli u dućan u kojem imate imovinu i tako. To, pored nekih stvari, ova granica koju vidimo sa AfD-om je rezultat i tog ujedinjenja koje je naravno uspješno, dana velika količina novaca, ali ipak ta razina da ste ostavljeni je ostala. A Tvrtko, kažeš nova knjiga, mislim, ima 100 tema koje vam biti što ću pogoditi. Braću, još malo za dom spremni. To mi uvijek ajme reći, tema, jer vidim da se godinama vrtimo oko nečega. Po meni je rješenje jednostavno, ali po mojem mišljenju. Ali. Rekao si kako se raspala Jugoslavija. Ja sam čitao nekakav intervju Đinđićeva šefa tajne službe, negdje u Jutarnjem listu, onako baš ove panorame, ovaj veliki intervju, kad mu je rekao Kos, vojna služba mu je rekla na svaku tvoga u policiji ja imam 10, kad mu je htio reći koliko su vojna služba bila tada važnija. I nekoga mi se upalilo, kako sam radio 91. i ta informativni rat i sve, mi se upalilo u stvari da se Jugoslavija raspala kad su službe prešle nacionalno. To mi je nekako bila, znači dok su državne službe su nevjerojatno bile jake, znači prije svega Kos, ali na kraju se i Kos raspao po ovoj, znači Imra Agotić kad je krenulo, kad su prešli na hrvatsku stranu i ti pojedinci, imao sam dojam da je tad bio baš kraj uopće te ideje da Jugoslavija uopće može ostati. Vojno više nije moglo ništa spasiti. Mislim, zadržati. Da, ali tu se nije dogodilo ništa što se nije dogodilo u nacističkoj Njemačkoj i kasnije. To niti u jednoj drugoj uglavnom tajnoj službi. Dakle, to se naprosto uvijek zbiva od Napoleonovog vremena i tako dalje. Dakle, tu se nije dogodilo ništa neobično. Osim toga, ti ljudi, da budemo najbazičniji, ti ljudi su čuvali svoja radna mjesta. Kao što su mnogi u JNA, kad su se gledali tko će ih preuzeti, čuvali svoja radna mjesta, čuvali svoje stanove. Gore su bili pragmatični. Apsolutno da je pragmatizam je bio pola vjerojatno svačijeg odabira. Tako. Jer to poslije su im i pregovarali da su bili pragmatični, a ne da su bili domoljubi, ne patrioti. Slovenci su davali svojim diplomatima rano već mogućnost da ako napuste Savezni sekretarijat za vanjske poslove da se imaju gdje vratiti u Ljubljanu. Mi to nismo dali. Zbog toga neki od naših vrlo istaknutih diplomata iz kasnijeg Tuđmanovog ne iz samog početka nastanka Hrvatske države, nisu znali kuda doći. Mislim, nego su kalkulirali do točke do koje se više nije moglo, jer Hrvatska nije u tom smislu bila otvorena. Mi smo sa svojim nacionalizmom koji je zapravo češće isključivao, bar do jedne točke, nastavio. Ono što je problem, ja bih rekao danas, da mi danas, ili vrlo brzo već 90. godina, smo napravili razliku između onih časnika koji su oficira, koji su došli iz JNA u Hrvatsku vojsku,
bez da postavimo jedno ovoga temeljno pitanje. Da li je Hrvatskoj 91. i do 95. godine sa Tusom, Magotićem, Stipetićem i tako dalje, Svetom Leticom i slično bilo lakše i da li smo se mi lakše izborili ili smo se teže izborili? Svi znamo da smo se Pa lakše naravno izborili, tu nema dileme, ne? Nema dilema, ali ta dilema postoji do dana današnjega, jer oni su stavljeni u drugi plan i oni su iza ovog jednog, kako smo mi to u manjim sredinama, kako ih je bilo puno iz konobarske profesije, ali konobarski oficiri koji su od konobara postali visoki časnici ili recimo šoferi. Postoji još jedna stvar. Hrvatska, ali i Srbija spada u onaj dio zemalja u kojem se moć obavještajnih službi nevjerojatno smatra velikom. No. Ja se uvijek sjetim, samo kratka crtica, časopis Foreign Policy je početkom 2000. godina, nakon zapravo američke invazije na Irak, napravio sa nekoliko vrlo važnih ljudi anketu. Što bi trebalo napraviti u američkoj vanjskoj politici da se ona unaprijedi? Jedan od anketiranih je bio i Peter Galbraith, koji je bio veleposlanik u Hrvatskoj. I on je imao samo jednu jedinu stvar za preporučiti. Ukinite CIA-u. I obrazloženje je glasilo ovako. Krajem 70. godina kao mladi student ja sam krenuo na put po Sovjetskom savezu da upoznam ja tu zemlju. Svugdje sam ja vidio zemlju koja se raspada. A onda sam došao u Washington i onda sam od ljudi, kako je on bio iz ipak elite, čuo priče o Sovjetskom savezu koji će za 72 sata izbiti na La Manche, gdje će oklopne kolone tenkova slomiti zapadnu Europu za čas. Poanta ove priče CIA uopće nije predvidjela raspad Sovjetskog saveza. Dakle, 100 milijardi dolara su potrošene, gledajući samo jednog ključnog protivnika i promakne vam jedna stvar. Dobro, nije baš ni akademija se tu proslavila u tom smislu i brojni kremljolozi i katedre. Da, naravno, svi koji su se bavili time, propalo im je to. Ja mislim da nije toliko pitanje ovo, da se vratim na ovo što ste vi rekli, obavještajnih službi i toga kad su one odlučile da je stvar otišla k vragu, iako su one vjerojatno najviše znale koliko je sustav truo. Ali to je ono insajderski podatak. Ja mislim da je problem onaj stari koji gotovo sad već postoji kao neka vrsta pravila u povijesti. Sustav se počinje urušavati onda kada vladajuća stranka ga krene reformirati. Tad počinje rušenje. To je ono što su kineski komunisti vrlo dobro zapamtili. Dakle, i zaustavili sve reforme. Ono što se događalo u Gorbačovu i tako dalje. Ekonomija je jedna stvar, kako je to rekao Deng Xiaoping, prije demokracije dolaze kobasice. Dakle, prvo ćemo mi nahraniti naše ljude, učiniti ih bogatim, onda ćemo razgovarati. A on je smatrao da Gorbačov je tako, nije baš pretjerano mudar čovjek ili otvorio sve. I naravno što se dogodilo, prije kobasica su došle unutarnje trzavice. Sustav se urušava onog trena kada partija koja vlada i koja zapravo drži tu državu, kad se krene reformirati. Jer onda zapravo je moć bježe iz ruke. U tom trenutku naravno da se osamostaljuju pripadnici obavještajnih i kontraobavještajnih struktura. Traže novog gazdu. Pa naravno. Ali dok se zna ko je gazda, onda se taj gazda sluša. Ali mislim, nije to tako neobično. Krleža piše 918. godine da je vladala nervoza među našim činovnicima u Banskim dvorima, sve do trenutka dok nova vlast ili buduća vlast nije rekla ništa vam se neće dogoditi, plaća će dolaziti i dalje. I onda su trgovci u dućanima zamijenili portrete austro-ugarskog cara sa Petrom I. Karađorđevićem, ujediniteljem, i sve je nastavilo u ovoj našoj maloj zemlji na isti ili sličan način. I tiskali su one marke, se pritiskavale, sve je bilo isto, samo su nove bilo oznake. Ima toga, ona serija Novine je meni bila odlična, onaj famozni Blago koji je sastavljen od više tih likova od Baša, kad kaže mi trebamo gazdu. Kad nismo mi da vodimo. Mi trebamo nekog koji nam govori šta treba čuvati. Nismo mi ti koji odlučujemo. Znači, psi čuvari. Meni je to bio dojam, jer ja sam imao nekako, jer uvijek je ta rasprava, ovo što si malo prije spomenuo, ko je više doprinio. Ja mislim da je to bio zajednički napor i mislim da je tu Tuđman imao tu širinu da ih je ono primio sve, ali kasnije nije bilo. Nas ne bi bilo dovoljno da nije bilo na taj način. Ali mi smo trebali do tog trenutka doći. Mi nismo krenuli, a pogotovo nismo nastavili na taj način. Uopće ne napače. Da pače, tako je. Dakle, u ovo malo i onda demografski još sada iscrpljenoj zemlji, mi zapravo vodimo s našim nacionalizmom koji je gajen na taj način, od kojih je jedan iskaz toga nacionalizma i odnos prema prošlosti. Mi smo nastavili podjelu u
pulu koji je intelektualno vrlo slab i ako se neće povezati mi ćemo proći lošije, pogotovo u ovakvim vremenima kakva su ispred nas, nego što bismo inače mogli proći. Međutim, tu širinu nismo pokazali. I ima nešto drugo važno. Nije dovoljno da vi u jednom trenutku kažete sad je voda došla do grla. Ostaju tragovi. Tragovi ostaju. Neke stvari su se znale i prije 10 godina i prije 30 godina. Da su se trebale i mogle raditi na drugačiji način. Međutim, nismo imali za to snage. Pa i za sad izgleda nemamo. Ajmo, jednog dijela se uopće nismo dotaknuli, pa pustit ću za dom spremni, uvijek je lako pričati o ovim medijski atraktivnim temama. Povijest u školama. Znači, gdje smo uopće s time, koliko je popularna, znamo da je problem sa kadrom za sve predmeta, kako stojimo s povijesti i uopće kako pristupaju ljudi, profesori povijesti tome školi. Ja znam da sam nagrabusio, kad se nisam znao kod dijete, što znači, ja sam imao Popaja koji je izdavao Vjesnik i tamo su bile neke priče o hrvatskim kraljevima. Ja nisam znao da je moj Grga bio povjesničar, da je bio partizan. Kad sam donio to pohvalice, kako ima lijepe priče o hrvatskim kraljevima, prestao Popa izlaziti za par mjeseci. Ne? Znači, dok je došlo do nekoga kao malo subverzivno djeluje. Dakle, da li uopće postoji danas interes za povijest? Kako uopće naši ti klinci, gdje oni nauče za dom spremni? Gdje doznaju neke osnovne elemente? Što TikTok? Gdje? Interes za povijest uvijek postoji. Povijest se uvijek dobro prodavala. Da se ne prodaje, ne bi bilo gomile povijesnih filmova, povijesnih dokumentaraca, povijesnih podcasta. Dakle, samo treba otići na tržište. Jedno ti nemaš podcast. Da, to je druga stvar. A moram te ložiti malo da kreneš. Ali, kažem, uvijek postoji. Ja stvarno ne smatram da ono nestaje, da interes za povijesti nestaje. Ono što postoji, kad je u pitanju naš obrazovni sustav, je generalno u kojem je on stanju, šta se uči u toj povijesti, kako se uči i koliko se toga nastoji strpati u jednom vrlo kratkom vremenskom razdoblju. I uopće nikad do kraja mi nismo doveli do saznanja što mi zapravo hoćemo od te nastave povijesti. Hoćemo li mi naučiti naše klince što znači predstavnička demokracija u kojoj oni žive? Hoćemo li mi naučiti što znači zemlja u kojoj žive? To nismo do kraja doveli. Naša povijest, nažalost, ja vjerujem, taj kurikulum izgleda tako kao da imate kamion i neko vozi kroz razdoblje, onda svako stavi nešto na to i onda nakon toga to bude toliko da osobe koje predaju čak i da hoće dati puno od toga, ne mogu sve to predati. Mislim, koja razina toga bi trebala biti... Da, ali koliko se uči ova moderna povijest u odnosu na ovo sve drugo? Koliko se uči. Dakle, u muzejima je nema. Pa, to smo čuli sad, zato me zanima ovaj drugi dio. Tako je. Ali u javnom prostoru i u literaturi ja bih rekao da ona dominira. Ona sigurno dominira ako premijer odlazi u El Shat, ako predsjednik zove partizanku na svoju inauguraciju. Ne, onda je otišao El Shat da ne bi išao na inauguraciju. Ja to znam da je otišao, ali je otišao u El Shat. Nužno je morao podvući ono što se u El Shatu dogodilo i to je velika zasluga, jer inače, osim po nekih publikacija, mi smo za ono što je na neki način odredilo jedan veliki dio Dalmacije malo slušali u tom trenutku. A mogli smo na meki način, mogli smo kroz Savku Dapčević, mogli smo kroz HC-a, mogli smo na 1000 mekih pristupa probati integrirati taj dio prošlosti da nikome ne smeta, ako već smeta 7000 poginulih Dalmatinaca na Sutjesci i tako dalje. Međutim, ja bih rekao da je škola tako sada u tako dalekom planu što se tiče stvarne ljubavi i želje za ili izvora znanja, da su saznanja dolaze iz puno drugačijih područja. A moderna povijest je jednim dijelom oštećena zbog sustava mature. Dakle, ako oni ovaj tjedan počinju polagati hrvatski, matematiku i tako dalje na završenim, za pripreme za maturu ili sve to što ide, a onda kad dođe matura u proljeće prije završetka godine, to znači da se sva ova najnovija razdoblja uopće ne obrađuju ili se ne stignu obraditi ili se obrađuju vrlo površno. Ali se svakako ne može ući u tu tematiku na način da se o prošlosti proba razmišljati, da ona ne bude samo činjenice godine i tako dalje, što nitko ne radi na fakultetu, nitko na taj način to ne radi, nego ono što bi prošlost ili dobro tumačenje prošlosti moglo osigurati. Moglo bi osigurati empatiju, ako to sad sa Elonom Muskom nije postalo potpuno krivo, ali moglo bi
pomoći da odlučite ili da vidite zašto netko u određenoj situaciji sa određenim brojem podataka donosi nekakvu veliku ili važnu odluku. To su sve vještine koje bi mogle koristiti u bilo kojem biznisu. Možete draftati nešto, možete napisati nešto na temelju određenog maloga, ograničenog, reduciranog broja podataka. Također vještina koja može biti korisna u poslu. A sad oni zato pitaju umjetnu inteligenciju. Daj mi reci što je bilo. Umjetna inteligencija je pomogla, tako da ja više nemam seminarske radove, jer bi se sa kubanskom raketnom krizom se ne bi mogao boriti sa umjetnom inteligencijom koja je povukla milijune knjiga i stranica o tome napisana. Da, to je donijelo određenu promjenu, ali još uvijek mogu dati pismeni ispit bez umjetne inteligencije da odgovore u realnom vremenu na stvarna pitanja. To je, ali mislim da ovu školu ili školsku priču i činjenica da možda bi nekada, naročito u nekom ranijem vremenu, udžbenici mogli biti bolji, da su mogli biti drugačiji, da su mogli neke stvari otvoriti, to zapravo nije važno. Tu se neće stvoriti glavna svijest o tome što se zbilo. Da politika ima volju stvar promijeniti, olakšati, ne koristiti je u parlamentarnim raspravama, u političkoj borbi, bila bi drugačija atmosfera. A zar se ne bi ipak moralo proći kroz školu, osnovnu? Pa prolazi se kroz školu. Prolazi se. I ne prolazi se na najgori način. Gledaj, ja sam iz Dubrovnika i meni je sve o Republici me naučila ta škola. Život u gradu me naučio. Zašto je Republika bila posebna, zaboravi privatno, misli na javno i takve stvari. To si sve naučio kroz to odrastanje. Nije mi učio to neko kasnije. Izrastao sam iz toga. To je sve u redu. To su za modernija razdoblja mi ne... Čak i priča o starijoj prošlosti se ne uči na način koji je, da smo je imali drugačiju, onda sve ovo što se sprema za kralja Tomislava bi vjerojatno do sada već izgledalo drugačije, a ne da Mrkomir bude inspiracija naših izložbi koje se postavljaju. Ako obrazovanje ima smisla, onda ima smisla u onome što je rekao filozof Schopenhauer. Ono vas može učiniti boljom osobom. Točka. Dakle, on je bio pesimist po pitanju ljudske naravi. Manje više korak smo od potpuno nekontroliranih luđaka, ali jedino što nam može dati kakvu takvu utjehu, to je obrazovanje. Dakle, ako uistinu Republika Hrvatska smatra da treba s ičim početi ozbiljno raditi, prošlo su ta desetljeća, ali valjda postoji trenutak kada bi se to ponovno trebalo pokrenuti, onda to treba biti obrazovni sustav, unutar toga naravno i povijest. Ali vi ipak morate shvatiti da mi živimo u zemlji u kojoj između ostalog naš strukovni obrazovni sustav bi trebao izgledati na taj način da ti ljudi koji odu u te strukovne škole moraju znati čitati, pisati, računati do 100 i nešto stranog jezika. Povijest u svakom slučaju, barem tako smatraju ljudi koji rade naš kurikulum, ne bi trebalo davati, jer onda će im izgoriti glava od toga. Da, ali bili morali znati kad je dan pobjede? Ja mislim da bi morali znati o zemlji u kojoj žive. Jer to je temelj svega da budu dobri građani i građanke ove zemlje. Sigurno. U smislu dobri da znaju zašto se uopće zalažu, gdje žive i što je vrijedno čuvati. Ovu našu predstavničku demokraciju kakva jest. Ja mislim da je to temelj obrazovnog sustava. Ne, morali bi nešto znati o svojim pravima. Morali bi nešto znati naravno, što znači biti građanin, građanka, koja su moje prava, šta znači Sabor, kako je Sabor nastao. To su elementarne stvari. Vraćamo se opet na ono što se zvalo sada kod da su preporoditelji, izgradnje nacije. Nekog vraga moraš znati o tome. Jer ako ne znaš, to je ništa, kod tabula rasa. Nije dovoljno samo znati. I to je proces koji traje. I ako ga zapustiš, možda da u krivom smjeru. Znači, imali smo emisiju u kojoj već pričamo da AI, ako pitam umjetnu inteligenciju, da ona misli da je to sve opet srpska zemlja, srpski jezik, jer jednostavno više vuče iz tih izvora. Dario, za one koji su spavali na satovima povijesti, ajmo, kad te mogu slušati i kad se može ponovno slušati? Znači, slušate četvrtkom? 13.10. prvi program Hrvatskog radija, slušaonica Hrvatskog radija, tamo je zapravo neka vrsta podcasta. I Apple to podcasti. To je na webu i Apple podcasti, tako je. I YouTube kanal također postoji povijest četvrtkom, to je HRT upogonio. Kada ćemo doći na druge platforme, ja vjerujem u sljedeću petoljetci. Ali dobro, bitno da arhiva postoji, znači ako vas zanima bilo, i znači tematske su one epizode, znači ti radiš tematski baš. Da, i privatna inicijativa uvijek dobro dođe. Gospodin koji ima najveću dostupnu arhivu je navodno gospodin iz Guatemala, tako mi svi kazuju, Pametni radio, gdje pored povijesti četvrtkom imaju sve epizode treće povijesti. Mislim da ih on ima negdje blizu 600.
Znači, ako već vi niste iskoristio Onda je privatna inicijativa radi netko drugi. Tako je. A HTV je ukinuo tu emisiju Treća povijest. Tako. I za toga nije bio u stanju, evo već 8-9 godinu, Tako je. pokrenuti ni jednu emisiju o povijesti toga tipa. Na radiju je to isto bilo. Ne, to je bilo na televizijska Treća A i barem povijest. imaju treći program, barem i četvrti To je program. bilo na to je trećem bilo, programu, da. to je Za to bilo je namijenjen, za to je ukinuto. namijenjen. Ne? Je, ali nisu bili u stanju, Tako. bili su u stanju uništiti, ali nisu bili u stanju pokrenuti. Novo nešto napraviti. To je problem. To je problem, to se dogodilo sad smjenom vlasti, doduše, to jest problem sa ovim specifičnim tipom nacionalizma i sa specifičnim tipom odnosa prema ovom društvu. Ali nisu napravili ništa novo, da su Ne, barem nešto nisu, napravili novo, pa da kamo možeš sreće. kontrirati, nego Tako nema je, ništa. nema ništa, da. Trajalo je godinu dana i ukinuto je vrlo brzo to što su ponovno pokušali i sad naravno ne postoji praktički ništa, što je, ponavljam, i za Hrvatsku radioteleviziju, to je za Hrvatsku televiziju krajnje čudno, ali vraćam se na početak, povijest je uvijek zanimljiva. Uvijek ćete moći Ubacit ćemo jedan QR kod da se može otići na tvoju slušaonicu, pa da onaj ko sluša ovo može isto tako poslušati. Jer mislim da, evo, ja sam ostao paf jer je bilo tako jednostavno, vola to iskustvo, već i praksa. Baš pričam ti priču kako bi trebala biti povijest. Povijest je pričanje i priče. Sigurno. Da ti drži pažnju cijelo vrijeme i sve ti objasni. Ja sam rekao ljudima, nemojte me više pitati. No, ljudi isto pitaju uvijek. To mi je jedanput rekao knjaz da nikad u životu nije očekivao da će stati u autu i slušati emisiju o Friedrichu Engelsu. Ali odlično, ali što na kraju, ja vjerujem da se izvukao sve ono što je on dobro rekao i da. krivo. Mislim, pa je opijem za narod se na kraju pokazao točnim. Mislim, kogod se neko... Samo je važno da se dobro ispriča. Da se dobro jer je ispriča. povijest povijest. To mora biti pripovjedanje. Ali onda imamo različite kuteve, pa onda neko dodaje, neko oduzima, neko spomene neke dijelove. Uvijek neko postoji, ja smatram, tvrtko je, ne znam koliko smo emisija zajedno napravili, ja uvijek smatram da mora postojati fair pristup. Vi znate tko sam ja nastojim poštovati činjenice, ako smatrate da taj način na koji ja radim nije dobar, postoji vrlo jednostavna stvar, ne morate to slušati. Stvarno mislim da sad postoji mogućnost da se i u Hrvatskoj nađe jako puno sadržaja iz povijesti. A otprilike moj stav je strašno jednostavan. Sve je vani, ko misli da je nešto pogreška, nek napiše. Sve izvore uvijek atribuiram knjige, manje više, to je Hrvatska enciklopedija, pa pogledajte za datume. Otvorena igra. Ja uvijek sam sklon tome da kad se već igra, nek se igra otvoreno. U krajnjoj liniji, kažem, postoje drugi izvori. Onda priča tek postaje zanimljiva. Naravno. Sad bi mogli nastaviti ovako satima kad su ovako informirani i zanimljivi gosti, ali na kraju smo još jedne špice s macanom. Preplatite se naš YouTube kanal. Znači besplatno. Gledajte nas i dalje, komentirajte, pišite što vas zanima i koje goste bi voljeli vidjeti u podcastu. Sad imamo Darija i Tvrtka. Očekujemo neke iz ovog drugog spektra pa ćemo čuti njihovu verziju ovih istih činjenica. Gledamo se ponovo u sljedeću subotu u 10 sati. Do gledanja.